Jako volim pomagati susjedima oko mehanike, građevine i solarstva. Pomažem im tako, na primjer, kada netko drva reže i sprema, onda ja idem slagat, cijepat, rezati grane, vezati vočke, kada nešto treba raditi s bušilicom, kada im treba dati neke šarafe. Kad kod susjeda nešto on radi, onda idem popravljati sa njime i tako, jer sam se već jako puno naučio od njih. Posljednje 3 godine napravio sam stolni kalkular, složio 2 BMX-a, industrijski usisavač, rezač stiropora na toplinu, bicikl na 3 kotača. Ne mogu više sve sjetiti što sam sve radio. Ja sam Karlo Krnić, imam 12 godina. Trenutno gradim za sebe autić koji mi je najveći izazov. Za zabavu. Da se mogu s prijateljima voziti i tako ići u šumu. Kad ne mogu alat povesti, tako. Treba me biciklo voziti. Bok, Karlo. Bok. Stigo? Jes. Škola gotova za danas? Da. Hm? Idemo sjesti ili ideš odmah idemo raditi? Idemo raditi. Ajmo. Karlo? Da? Evo ti kutica sa šarafima, pa si ti izabereš šta ti paši izabiti. Gotovo je. Još mama isprintala mi ove slike, neke, ovo tu, da mi je lakše vremenom stalno ići na mobitel, tražiti i kako bi to izgledalo, otprilike. Znači, ovdje ću staviti osovinu, tu. Tu ću si staviti pedale, 2, tu i tu. Tu ću staviti kotače, od plastike ću napraviti ko masku da izgleda ko auto. I da ću imati ko gepek veliki, a imam jako malo dijelova. To je problem jer sam tek, još sam u pronalasku dijelova. Pedale BMX puta 2, felge i gume i unutarnje, da, puta 4 mi trebaju. Sjedala puta 2. Šperpluča puta 2. Lajsne. Matice. Ja imam disleksiju. Lajsna. To je takav problem kada vaš mozak u stvari ne prepoznaje šta piše. Vi vidite sliku, ali vaš mozak ne prepozna i ne možete baš pisati normalno. Lajsna 5 metara. Jer i sad kad me nešto zanima, ja si želim pročitat. A onda te kad bi, ne bi imao disleksiju, onda bi puno više bi sigurno začitao. Oko svega bi čitao. Ovo ispred mene je glavna osovina od mog auta i danas mi je plan nju savariti sa susjedom. Za aut će biti dobro. da vidim kako si ti to sad zamislio. Muzika.
malo preusko za svoje predavanje. Kako misliš? Ne bi smjela. Ne bi trebalo biti preusko. Malo sam ja krivo izračunao koliko treba mjesta, pa smo morali raditi proširivati sredinu. Pa ja sam to sebi otprilike u kući mjerio i nisam računao pedale i to. Ja sam da će to biti dovoljno, ali ipak nije bilo dovoljno. Uspjeli smo napraviti glavnu konstrukciju i sve smo povarili, ja sad moram ići to sam pobrusiti. Karlo, Karlo, buđem, ajde, buđem, ajde. Pa probudim se ako trebam još nešto učiti s mamom. Ja se većinom volim dizati ranije da učim. Jer mi je puno lakše učiti i pamtiti sve ujutro nego na večer. Pa se ja mama znam probuditi oko 4-5 ujutro. Onda učimo do 6:30 kad se mama ide spremati za posao, ja za školu. Ne da mi se. Imam više vrsta disleksije, a ja ne znam točno koju ja imam. To možda vidjeti da vam se ko slova miješaju i izmjenjivaju, a meni su samo nekad, ja pročitam to, ali ja ne znam šta to znači. Ja ne mogu si spojiti to u glavi. Većina cvjetnića ima nadzemni i podzemni dio. Podzemni je dio korijen, a nadzemni izdanak. Izdanak čine stabljika, listovi i cvjetovi. Svi dijelovi biljke, osim cvijeta, nespolni su organi. Zapamti joj. Ne mislim to naprijed. Evo i tu su. E sad dolazimo do ono što si pričao. Jel znaš dijelove samog cvijeta? Mhm. Ajde ću. Jesmo spremni za test? Da. Krumpir, perunika ili grah. Baza, godovi, peteljka, stavka. Imam sam taj prilagođeni program gdje mi profesori su mi dužni pročitati zadatak i to. I ja ostatak sam rješavam. E, tata, jedno pitanje sam još. Da uzmem ovo tu pod prednju osovinu da mi skretanje služi. Ja ne razumijem, ali ako misliš da će ti to pomoći, onda si to uzmi. A da li možeš ove dvije daske staviti iza za pod? Ne znam. Ne znam točno dimenziju. Cijeni uopće ne razmišljaš. Druga stvar o kojoj ne razmišljaš je težina. Pa ne može taj auto tvoj biti teži od mog. To će biti u gepeku kao pod i od nje ću napraviti sjedala pa ću onda nositi na pakiranje. Stigli su. Da li je to to? Jesi. Će biti dobro. Hoće. Prezadovoljan. Ja ću ti biti pomoćnik. Tresi, pusti! Sada sam cijeli glavni kočitor auta, digo ga na kotače. Još mi ostaje znači volan i drugi volanski dio. Vrlo umoran osjećaj. I sve me peče. Iako su takvi strojevi nekoć bili dostupni samo profesionalcima, danas su sve jeftiniji i stoga pristupačniji. Šta se da tu nastavim? Sam ti čitaj.
Radioničke pile. Postoje mnogi različiti oblici i vrste radioničkih pila, neke dizajnirane za specijalne namjene, stoga morate znati što trebate prije kupovine. Kada vi u svojoj glavi razvijate te vještine čitanja, ja primjer nisam mogao prije pročitati dva slova u komadu, sad normalno je ne i to sad već sa i više slova uspijem pročitati. Sve šperkloće se mogu nabaviti kao nepromočive, koje su impregnirane kemikalijama koje odbijaju vodu. Radio sam oko mjesec dana i jedan od najvećih problema mi je bio napraviti volan i zadnji pogon. Andrej, ti dođeš na radno mjesto u profesama. Baš za volan. Odi, dobro, ostavi taj kotač, odi na drugu stranu, izravnaj ga. Ajde. Jesko. A, vidi. Bože, lijepe. Oooo, vozi! Skreći! Ja možeš skretat? Može. Okej. Okay. O, jes! Ovo moje ne pedalira, dobro. Moramo za te. Vraćaj. U nazad ide, moramo to tegi. Ne baš, ko ti je dao vozačku? Neće, dobro. Moramo za tegi. Pa ne znamo će baš izdržati, to mi je jedina. Jedni problem. Na kraju je osjećaj fantastičan jer sam napokon završio svoj autić. Prvo kog ću provoditi bit će moj susjed Andrej. Mi živimo u modernom toku. Ajde. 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 Mi je predno. Na koju stranu ideš? Desno. Mama, ne su desno. Ode sve k vragu! Bro, Bože, me iznevjerila! Braća Kremenko! Majke ti! Masni se s puta, jer ti se baba ruta! Hvalimo da si našem Japansku gore. Vrat ćeš, sam da uletimo. No. E, nemoj ste nikad parkirati. Ma dobro je ovako. E, mislim da vas to... Mama! Pa, mama, moram sutra otići kupit ćel. Da, hoćeš da dizla. Da, još novac ćeš potrošiti. Podinulo se ovo. Još sam svjestan da imam tek 12 godina i da ne može to biti savršeno. Evo ja volim. Pa, braco. Lanovi su mi svojim autom. Sa nekim vremenom da može da ugradim nekakav elektromotor, motor na benzin, naftu, nešto. Popravak, nadograda. Sve što imam za raditi, a imam puno za raditi.